Oči cijelog svijeta jučer su gledale London, a večeras Moskvu. Prvi put od kad je prije 7 mjeseci počeo rat u Ukrajini, naciji se treba obratiti Vladimir Putin. Mnogi su nagađali da će najaviti opću mobilizaciju, drugi da će najaviti samo referendume o pripojenju Rusiji na okupiranim teritorijima. Ali jedino su nagađanja i ostala, jer obraćanje je najavljeno u 8 sati po moskovskom vremenu, pa se nije dogodilo. Čekalo se i čekalo i na kraju ništa. Putin trola cijeli svijet i to na najvišoj razini, napisao je jedan urednik njemačkog Tageszeitunga. Nitko ne zna što se događa, ali mediji pišu da je u Kremlju kaos. Ranije danas Putin je za slavnim stolom primio Milorada Dodika. Za nas je važno da imamo prijatelje kao što ste vi, kazao mu je član predsjedništva BiH. Hvala vam. Nije razjedinjenih ljudi, pa eto nadeje što... Sugerira li ovakva najava obraćanja naciji pa odgoda govora kaos u Kremlju? Za Direkt je sve prokomentirao bivši hrvatski veleposlanik u Rusiji Božo Kovačević. Kad je stigla vijest o odgodi ovog njegovog nastupa, onda su se odmah pojavile spekulacije o mogućim razlozima odgode. A jedan od mogućih razloga je taj da on više nije predsjednik. Sama ova činjenica najave govora pa onda odgoda, čini li ga to slabijim? Da, već i to govori da on nema sve pod apsolutnom kontrolom, a dosad je uspijevao stvoriti dojam da sve što se događa u Rusiji ovisi o njemu. A na koncu i ovaj rat u Ukrajini smatra se Putinovim ratom. Ali i poraz u Ukrajini smatrat će se Putinovim porazom, a to on na svaki način želi izbjeći. Hoće li večeras biti burna noć u Kremlju? Pa ja mislim da je već, da su već neko vrijeme mnoge noći u Kremlju burne, zbog toga što ta specijalna vojna operacija koja je zamišljena zapravo kao blitzkrieg, čiji rezultat je trebala biti ekspresna smjena ukrajinske vlasti, što taj blitzkrieg nije uspio. Od tog trenutka u Kremlju je burno.